Dakle, ime je... Kadić Mensura. E, koji ste put u tunelima sada? Ovo smo, mi smo u ponedeljak došli, znači... Dva dana. Treći dan. Jesmo i u ponedeljak već bili dva puta. I koje ste tegobe zdravstvene imali? Imala sam neke tegobe sa nogom sad, ali eto kako sam došla, jer to se dešavalo svaki dan kod kuće, ali ovo se nije desilo još kako sam došla. Dakle, tih poteškoća nemate nakon posjeta tunelima? Yes. Opa, to je divno. Evo. Još nešto, kako utiče na raspoloženje posjeta tunelima? Super, super je sve, stvarno. Zadovoljni ste. Zadovoljni. Preporuke drugima. Preporuke da dođu, evo, tegoba će biti manje i to je to. Fine, drago.